U emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević otvorio radove na obnovi Doma sportova. Završena je obnova Arheološkog muzeja u Zagrebu. Zdravstveni sindikati se protive primjeni Zakona o zdravstvenoj zaštiti prema kojem bi se tri doma zdravlja u gradu Zagrebu spojila u jedan. Udruga za zaštitu okoliša Resnik ističe kako spalionica i tuđe smeće nisu interes grada Zagreba. Jedna od najvažnijih sportskih dvorana u Zagrebu i Hrvatskoj svoju je obnovu čekala dugi niz godina. Gradonačelnik Tomislav Tomašević otvorio početak radova koji će proći detaljnu rekonstrukcijsku obnovu. O obnovi Doma sportova se govori barem 20 godina. Radi se o građevini koja je jedna od najbitnijih sportskih objekata u Hrvatskoj, zapravo najmultifunkcionalnija sportska građevina u cijeloj državi. I ona je otvorena, počela se radom negdje početkom 70. godina, to znači da 50 godina nije bilo prave obnove ovog objekta. Obnova će biti vrlo zahtjevna zbog kompleksnosti i veličine građevine. Moram reći da će ovo biti jedna od najkompleksnijih građevinskih zahvata u cijeloj državi. Imamo jako, jako kompleksnu krovnu konstrukciju, tako da će ovi građevinski radovi biti vrlo komplicirani. Financiranje će u potpunosti biti iz gradskog proračuna jer iz Fonda solidarnosti nije bilo moguće financirati sportsku infrastrukturu. Radi se o investiciji od 30 milijuna eura koja će za sada, kako stvari stoje, biti u potpunosti financirana iz gradskog proračuna. Zašto iz gradskog proračuna? Zato što iako se o ovom objektu govorilo posebice iz perspektive krova da ga se treba obnoviti još, kažem, prema lokacijskoj iz 2011. godine, to se nije dogodilo, a kada se dogodio potres, onda ga je do kraja dokrajčio i od tada je velika dvorana jedinica zatvorena za sve korisnike i za javnost. I iako mnogi misle da se to možda moglo financirati iz Fonda solidarnosti zato što je oštećena u potresu, nažalost to nije bilo moguće zato što Fond solidarnosti ne financira obnove po pravilima, obnove sportskih objekata. Znači da školske objekte, da zdravstvene objekte, međutim ne sportske objekte. Rekonstrukcija će biti podijeljena u tri faze i očekuje se da će dobiti i novu vizuru. Sukladno tome, bit će potrebna i dodatna financijska ulaganja. Očekujemo ovu prvu fazu da će trajati 18 mjeseci. Ta prva faza će obuhvatiti konstrukcijsku obnovu, tri dvorane, to su jedinica, trojka i četvorka. Mi se trenutno nalazimo u trojci. Ići ćemo pogledati i dvoranu 1, znači ledenu dvoranu, najveću dvoranu koja će biti najveći dio zahvata u ovoj prvoj fazi. Nakon toga imat ćemo i druge faze i treću fazu, tako da ovo sigurno ovih 30 milijuna eura neće biti finalna brojka. Sam tijek radova bit će definiran tijekom izvršavanja. Dinamički slijed radova još uvijek će se dogovarati na samom gradilištu, ali u biti ono što je ključno je konstruktivna obnova dvorane, znači sva ojačanja koja budu trebalo, skidanje starog krova, stavljanje novih nosača, novog krova itd. A redoslijed radova će praktički definirati naravno izvođači onako kako im bude odgovarao. Gradonačelnik je zahvalio obitelji Mirka Novosela koja je bila na otvaranju te najavio da je Novosel jedna od dvije legende hrvatskog sporta po kojima će dvije dvorane dobiti ime. 15. srpnja je šesta godišnjica smrti Dragutina Šurbeka, znači legende iz zagrebačkog, zapravo hrvatskog stolnog tenisa, koji, kao što znate, po kojem je nazvana Dvorana 2. Dvorana 2 će ići u sljedećoj fazi, međutim, evo, nekako se poklopilo da obnova Doma sportova po ovim velikanima hrvatskog sporta baš krene na dane kada su obljetnice njihove smrti. Gradonačelnik je podsjetio kako je ovo jedan od strateških projekata, no u tijeku su i drugi radovi poput onoga na društveno-kulturnom centru Paromlin. Uz to uskoro kreće i izgradnja bazena Špansko te izgradnja nove ceste i tramvajske pruge u Sarajevskoj ulici.
Grad Zagreb uputio je prijedlog izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana Grada Zagreba na javnu raspravu. GUP je temeljni prostorno-planski dokument koji određuje način i uvjete gradnje te uređenja i zaštite prostora središnjeg naselja glavnog grada. Zadnji dan javne rasprave, šef oporbene stranke Plavi grad, Ivica Lovrić, iskoristio priliku kako bi kritizirao gradonačelnika Tomaševića. S time da moram odmah reći da se nekad u tim izmjenama i dopunama ipak radilo hrabrije i važnije promjene od ove kozmetike koju je predstavila aktualna možemovska vlast, za nekoga tko se predstavljao pravom promjenom, skandalozno je da se na izmjene i dopune GUP-a čekalo više od 3 godine i da se radi o minimalnim, prije svega reći ću, kozmetičkim promjenama zatečenog stanja koje su oni dok su bili u oporbi toliko napadali i kudili. U određenim dijelovima prijedloga GUP-a nisu ništa ni mijenjali, već su se u međuvremenu, usuđujem se reći, dozvali pameti, pa to što su oni promijenili mišljenje predstavljaju nekom velikom novinom i promjenom u GUP-u. Primjerice, najeklatantniji je Jarunski most, koji je odavno ucrtan u GUP-u Grada Zagreba, za koji su se otišlo visoko u pripremama za njegovu izgradnju, prije dolaska možemovaca na vlast, a onda su oni recimo prošle godine kad sam ja tu temu stavio na dnevni red gradske skupštine tvrdili da je taj most nepotreban i da ga neće graditi. Glavni ciljevi izmjena i dopuna su definiranje zona društvene namjene kako bi se u balans stavilo izgradnju stanova bez potrebnih sadržaja društvene infrastrukture. Isto tako, jedan od ciljeva je zeleniji Zagreb te uvođenje reda u prostornu devastaciju gdje su pravila nejasna, objasnili su iz grada. No, Lovriću neke stvari vezane za izmjene i dopune i dalje nisu jasne. Primjera radi, pristupu izmjena GUP-a su pristupili toliko šlampavo da su čak i boju park šume Maksimir, koja mora biti u prijedlogu GUP-a u grafičkom prilazu obojana zelenom, oni obojali bijelom bojom. Nadam se da ne misle tu nešto i graditi. Ali sam za svaki slučaj kao gradski zastupnik bio i kao građanin bio prinuđen podnijeti prijedlog izmjena u prijedlogu GUP-a, tako da vjerujem da će se to, zahvaljujući mojoj intervenciji, i ispraviti. Ljudi kojima je trebalo 3 godine za ove izmjene, koje to u stvari i nisu, kojima trebaju mjeseci za asfaltirati 50 metara ulice, koji nisu u stanju oprati ulice, pokositi travu i pokupiti smeće, sad obećavaju izgradnju mostova i pristupnih ulica u sljedećem mandatu. To je kao da osoba koja u 4 godine je pročitala recimo jednu knjigu, obeća da će u sljedeće 4 godine napisati 10 knjiga. Iz grada također ističu da ove izmjene i dopune GUP-a označavaju zaokret u pristupu praksi izrade prostorno-planskih dokumenata grada zbog načina izrade koje je vođeno u široku participaciju lokalnih zajednica i stručne javnosti. Lovrić pak smatra kako je to korak unazad za građane Zagreba. Ali ono što će Možemovci napraviti je dodatno otežati građanima stjecanje krova nad glavom. U određenim zonama prijedloga izmjena GUP-a gradnja ili dopuštenost izgradnje je smanjena i do 70%. Pa zamislite, u nekim zonama gdje se možda moglo sagraditi 10 stanova, sad će se moći sagraditi 3. Što će naravno smanjiti ponudu novih stanova i povećati i onako veliku cijenu stanova na tržištu. Istaknuo je kako izmjene i dopune GUP-a predstavljaju pokušaj da se zaustavi gradnja na sada slobodnim prostorima, a teži se stvoriti što više zelenih površina. Ključno je pitanje po njemu kako će se financirati razvojni projekti ako nema prihoda od komunalnog doprinosa. Kako će se grad razvijati ako neće biti prihoda, a komunalni doprinos je drugi, po iznosu, drugi najvažniji prihod proračuna grada Zagreba. Znači, kako ćemo financirati razvojne projekte ako smo stvorili preduvjete da nećemo imati prihoda? Ovo su samo napomene i usuđujem se reći da je ovaj prijedlog GUP-a Grada Zagreba samo jedan marketinški možemovski trik u predizborno vrijeme da kažu evo nismo 3 godine ništa radili, ali sad mi stvaramo neke preduvjete kako ćemo raditi u eventualnom drugom mandatu kojeg ćemo dobiti od građana Grada Zagreba. Međutim, i ovakav marketinški trik će nanijeti štetu. Ukoliko se usvoji ovakav prijedlog GUP-a, on će dugoročno nanijeti štetu građanima Grada Zagreba, poskupjeti i otežati naš svakodnevni život.
Lovrić je i sam najavio svoju kandidaturu za gradonačelnika Zagreba, a najavio je da će donijeti potpuno novi razvojni GUP u prvoj godini mandata. Nakon 4 godine intenzivnih radova sanacije oštećenja od potresa i obnove stalnog postava, Arheološki muzej u Zagrebu otvorio u potpunosti svoja vrata javnosti. Ukupna vrijednost investicije iznosila je 2 milijuna eura, a muzej su tom prigodom posjetili gradonačelnik Tomislav Tomašević u društvu državnog tajnika Ivice Poljička te ravnatelja Arheološkog muzeja Ivana Radmana Livaje. Obećali smo to da ćemo financirati iz gradskog proračuna u potpunosti i pri tome stojim. I evo, još jednom bi doista zahvalio svima koji su sudjelovali na obnovi i novom ravnatelju i starom ravnatelju, još jednom Ministarstvu kulture i medija, svim gradskim uredima koji su bili uključeni od Gradskog ureda za kulturu, Gradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture i prirode, Gradskog ureda za obnovu i izgradnju grada, te doista svima zaposlenima u Arheološkom muzeju koji su od muzeologa postali odjednom koordinatori građevinskih radova i morali se baviti i javnim nabavama i naučiti mnogo o arhitekturi, o građevini i o stvarima kojima vjerojatno nisu nikad mislili da će se baviti. Znam kako je to išlo u svim muzejima i zato evo, svaka čast na tome i svima čestitam. Šteta na fundusu muzeja je procijenjena na oko 200 tisuća eura, a u potresu je oštećeno 178 predmeta, od kojih je većina restaurirana. Obnova je financirana preko police osiguranja iz Fonda solidarnosti od Grada Zagreba i donacija. Isto tako bih još jednom zahvalio što Arheološkom muzeju, što je prošli vikend besplatno otvorio svoja vrata, ne samo kako bi posjetitelji mogli razgledati izložbu, nego i kako bi se mogli skloniti od vrućine kada prolaze ovako po gradu na ovom, za vrijeme ovog toplinskog vala i udara. I u tom smislu, evo, drago mi je da će i ovaj vikend tako biti. Kad kažem vikend, da budem precizniji, petak i subotu, budući da znate da nedjeljom muzej ne radi, tako da u petak i subotu će isto tako biti besplatni ulaz ovdje u Arheološkom muzeju, pa onda i ovim putem pozivam građane da vide i razgledaju ono o čemu mi sad ovdje pričamo. Državni tajnik Ministarstva kulture i medija Ivica Poljičak rekao je da je potres donio mogućnost nove obnove. Tako su muzeji koji su bili smješteni u građevinama koji su pod nekim oblikom zaštite i kulturno dobro dobili mogućnost da ih se obnovi. To su, nažalost, okolnosti koje nije dijelio samo Arheološki muzej u Zagrebu, nego 16 muzeja. Potres nam je donio jednu veliku nevolju, jer što se dogodilo? U pravilu su muzeji bili smješteni i u građevinama koje su pod nekim oblikom zaštite ili su zaštićeno kulturno dobro i odmah smo se suočili s tim da je trebalo poduzeti žurne mjere sanacije. Mi smo iznimno sretni zbog svih ovih okolnosti, dakle obnavljale su se građevine, u tom smo sudjelovali. Ovdje smo u situaciji da imamo i obnovljeni postav. Ravnatelj Arheološkog muzeja Ivan Radman Livaja prisjetio se da u proljeće 2020. godine nisu imali previše razloga za optimizam, te da se u prvim tjednima i mjesecima bavili evakuacijom fundusa i hitnom sanacijom. Obnova zgrade Arheološkog muzeja u Zagrebu podrazumijevala je građevinske, završno-obrtničke i instalaterske radove, odnosno radove kojima bi se zgrada dovela u stanje potpune građevinske uporabljivosti do razine koje zahtijevaju važeći propisi, norme kao i pravila muzejske struke. Uz nužne radove koji su napravljeni odmah nakon potresa, tu prije svega mislim na sanaciju zabatnih zidova i sanaciju dimnjaka, projektnim zadatkom predviđeni su radovi na sanaciji svih nekonstrukcijskih konstrukcijskih elemenata, odnosno pojačanja konstrukcije dijela zgrade, te se navedenim radovima nastalo postići mehanička otpornost i stabilnost zgrade na potresno djelovanje. Obnova zgrade, to je sanacija štete, provodila se kroz nekoliko faza po etažama zgrade. Gradonačelnik Tomašević najavio je da se do kraja godine očekuje otvaranje Hrvatskog školskog muzeja, a u rujnu će se predstaviti i novi postav Hrvatskog prirodoslovnog muzeja. Grad Zagreb trenutačno ima 3 doma zdravlja, a njihov broj bi se smanjio na samo jedan primjenom izmjene Zakona o zdravstvenoj zaštiti prema kojim se ograničava broj domova zdravlja na području jedinice područne samouprave i Grada Zagreba. Sindikati upozoravaju da je problem dostupnosti zdravstvene zaštite u većini slučajeva povezan s organizacijskim problemima na razini domova zdravlja i manjkom zdravstvenih i nezdravstvenih djelatnika. Nevjerojatno da zakonodavac nije prepoznao posebnosti Grada Zagreba
gdje Zagreb ima negdje preko 900.000 korisnika zdravstvene zaštite, dok gledajući regionalno ne možemo se uspoređivati ni s jednom županijom ni s jednom gradom koji ima negdje oko 50 do 70, 90 ili 100.000 korisnika zdravstvene zaštite. Grad Zagreb treba biti izuzetak i mi smo to upozoravali i na odmah smo reagirali i kod grada Zagreba smo održali dva sastanka i u 23. godini i u 24. Danas znadete kakva je situacija općenito u zdravstvenoj zaštiti o gradu Zagrebu, naročito u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, naročito gdje nedostaje i liječnika i medicinskih sestara i da je sad već jako teško napraviti određenu kvalitetnu preraspodjelu svih kadrova i naših korisnika. Ujedinjenjem triju zagrebačkih domova zdravlja u jednu veliku instituciju mogu se očekivati dodatni problemi u dostupnosti zdravstvene skrbi. Zbog velikog broja pacijenta i raspršenosti ustanova primarne zdravstvene zaštite, teško je učinkovito upravljati tako velikim sustavom, a to će negativno utjecati na građane Zagreba, ocijenili su sindikati i predstavnik koalicije udruga u zdravstvu. Sve ovo što je kolegica Prašnjak navela, šta će u stvari značiti za građane grada Zagreba? E pa znači će ovo. Kada dođu kod svog liječnika obiteljske medicine ili sa djetetom kod pedijatra, neće naići na isto lice i na liječnika kog su navikli. Liječnici i medicinske sestre će biti premještani tamo gdje će netko faliti. To znači da ja iz Španskog mogu otići u Sesvete i kolegica iz Sesveta u Špansko. Osnova obiteljskog liječnika je kontinuitet zdravstvene zaštite i da pacijent ima svog liječnika. Marković je naglasila kako je primarna zdravstvena zaštita od obiteljske medicine do ginekološke zaštite žena i pedijatrijske populacije devastirana. Molim, ovo je apel i alarm 5 do 12 da se zakon promijeni. Grad Zagreb je, ne zato što je glavni grad, nego zato što je opterećen sa najvećim brojem stanovništva, imamo najveći broj novih stanovnika, imamo najveći broj migranata, imigranata, novih zaposlenika. Znači, sustav puca po šavovima. Predsjednik koalicije udruga u zdravstvu Ivica Belina dodaje kako već postoji niz problema u zdravstvu, a istaknuo je i strah nerazvijanja svih potrebnih oblika zdravstvene skrbi. Jako puno se zadnje vrijeme govori o ishodima liječenja i slično. Mi onako nemamo sustavno praćenje liječenja. Sa ovim potencijalnim promjenama ljudi koji će sjediti u ordinacijama obiteljske medicine, to će se i dalje pogoršati jer će biti jednostavno nemoguće pratiti tog pacijenta na njegovom putu kroz zdravstveni sustav. S druge strane, već sad imamo problema sa dostupnošću i obiteljske medicine, posebno zdravstvene zaštite žena i zdravstvene zaštite djece. Sindikati su od svibnja 2023. do srpnja 2024. godine održali po dva sastanka s predstavnicima Ministarstva zdravstva i Grada Zagreba, no obje institucije prebacuju odgovornost na onu drugu, objasnila je Nataša Ban Toskić, sindikalna povjerenica Hrvatskog liječničkog sindikata. Prilikom donošenja zakona o zdravstvenoj zaštiti kojim je potrebno učiniti spajanje tri doma zdravlja u Zagrebu u jedan, napravljen veliki propust. Taj zakon je pisan bez ikakve analize trenutne situacije na terenu i bez ikakvih projekcija što će se ovim zakonskim rješenjem u budućnosti događati. Sindikati apeliraju da se zakon izmijeni, odnosno da se grad Zagreb izuzme iz spajanja jer će doći do još većih problema, naročito u periodu intenzivne izloženosti virusnim pandemijama i raznim vrstama oboljenja. Kurenje je tehnologija koja je pase. Tim je riječima pokojni gradonačelnik Bandić 2016. godine najavio kako odustaje od izgradnje spalionice. Njegov nasljednik Tomislav Tomašević čini se ipak ne bježi od takozvanog kurenja, to jest izgradnje energane. No, što svemu tome misle resničari? Je li se buka oko izgradnje centra za gospodarenje otpadom te spalionice na Resniku slegla nakon što je taj kapitalni projekt najavio gradonačelnik Tomašević? Je li se početno nezadovoljstvo resničara sleglo? Slaže li se s izgradnjom centra kojim bi se trebalo riješiti desetljećima goruće pitanje gomilanja otpada na Jakuševcu? Ne slažemo se zato što već imamo odvod ovaj koji smrdi dan i noć. Još to ako nam stavite, mi nemamo što, mi moramo jedino bježati odavde. Čega se vi točno zapravo plašite? Smrada, buke,
Nemamo ni kanalizaciju, nemamo ništa u Resniku, samo ono što ne valja. Bunt i nezadovoljstvo bili su očiti i među stanovnicima koji nisu htjeli stati pred kameru, ali i onima koji jesu. Bunimo se, ali to je to. Gradonačelnik kaže da nema nikakvih razloga za brigu, da će to biti sofisticirana tehnologija. Evo što vi kažete na to? On priča svašta. A mislim, dobro, on je mlad, još neiskusan i to sve, ali ajde, bit će bolje, ja se nadam. Da nam neće to staviti tu. Ta je nada, ako je suditi prema posljednjim medijskim istupima gradonačelnika Tomaševića, u potpunosti nestala, jer čelni čovjek metropole tvrdi kako promjena vezanih za lokaciju nema. U tom smislu ništa tu nema nekakvih promjena. Mi, s obzirom na zaključak gradske skupštine, i dalje idemo u javnu nabavu za studiju izvodljivosti koja bi pokazala da li se isplati da grad Zagreb sam radi postrojenje za termičku obradu i kako bi ono bilo i gdje bi ono bilo. Naravno, uz jedini uvjet kako bi to uopće moglo biti teoretski jest da se u isto vrijeme ne samo proizvodi električna energija, nego i toplinska energija koja bi onda putem sustava centralnog grijanja vrelovodima se znači dostavljala kućanstvima. Tako da u isto vrijeme ta toplina ne bude nekakva štetna toplina koja odlazi u okoliš, u smislu otpadna toplina, nego da se koristi za centralno grijanje. To je i dalje znači u procesu pripreme za javnu nabavu, tako da u tom smislu niti smo donijeli odluku da nećemo, niti smo donijeli odluku da hoćemo, to sve ovisi o studiji. Takvoj se ideji oštro protive iz Udruge za zaštitu Resnika, koje gradonačelnik nije uvjerio u to da spalionica te centar nisu štetni. Na ovaj način neće se riješiti niti problem Jakuševca, neće se riješiti niti problem sa otpadom u gradu Zagrebu. Nastaće još jedan veći i daleko gori, potencijalno koji treba i treba će uvoz tuđeg smeća, jer spalionice trebaju raditi 365 dana u godini. Ovakvo postupanje gradonačelnika je vrlo razočaravajuće za velik broj građana grada Zagreba i za cijeli grad Zagreb. On ne radi u interesu grada Zagreba. No, u čijem interesu gradonačelnik Tomašević radi, ako ne svojih građana, iz udruge navode kako je očito riječ o interesima pojedinih grupacija. Na pitanje o kojim je točno interesnim skupinama riječ, iz udruge nisu dali konkretan odgovor. Mi ne znamo, ali očigledno da to nisu interesi građana grada Zagreba. Prema tome, takvi objekti i projekti nisu u interesu grada, znači moraju biti u nečijem drugom interesu. Ne zaboravimo da je tu u pitanju ogromni kapital, ogromni novac koji će se vrtiti oko tog otpada. Iz udruge optužuju gradonačelnika kako je izgradnja spalionice u suprotnosti sa zelenim politikama koje gradonačelnik promiče, jer će se u grad Zagreb smeće i uvoziti iz Zagrebačke županije, čime se otpad samo gomila. Spalionica stalno treba, ona će 365 dana biti u pokretu, što će biti u ljetnim mjesecima s njegovim grijanjem, to posve nije jasno. Zelene pustopoljine Resnika koje su okružene mnogim kućanstvima te OPG-ovima ne bi trebalo dirati. Umjesto izgradnje spalionice trebalo bi se okrenuti otvaranju kompostana i sortirnica na više lokacija diljem Zagreba. Isto tako bi, objašnjavaju iz udruge, trebalo raditi na većoj ponovnoj upotrebi otpada. Ništa se ne radi na otvaranju reciklažnih novih dvorišta koji su zapravo na neki način generatori odvojenog prikupljanja u koje bi svi građani trebali moći, građani hoće prikupljati. Dakle, i uvođenjem takvog sustava odvojenog prikupljanja gdje će građanima biti dostupni takvi objekti, individualizacijom odgovornosti, dakle povezivanjem sa svakim građaninom, plaćanjem po principu doista koliko baciš. Spremite se na bunt i daljnji prosvjed. Iz udruge poručuju gradonačelniku Tomaševiću ukoliko od izgradnje spalionice ne odustane. Hoće li ga takve prijetnje pokolebati da digne ruke od izgradnje po mnogima sporne tehnologije? Ili će pak njegov mandat biti obilježen uvođenjem takozvanog kurenja? Odluka je to koju neće donijeti niti vladajući, ali niti oporba koja se protiv projekta buni. Odgovor će dati tek stručnjaci koji izrađuju studiju izvodljivosti i isplativosti projekta. Dakle, valja čekati. Nakon otvorenja 5 novih vrtića i 10 škola za vrijeme mandata Tomislava Tomaševića, čelni čovjek metropole položio i kamen temeljac za novi objekt osnovne škole Lučko. Tim je obilježen početak radova na novom dijelu područne škole Ježdovec. Nema ništa ljepše nego ili započeti radove
na izgradnji novih škola, a još ljepše mi je kada možemo otvoriti zajedno novu školu. I ono što nam je isto tako posebice bitno, da ravnomjerno gradimo nove škole, a doista gradimo nove škole više nego ikada u povijesti bilo koja uprava grada Zagreba. I ono što nam je bitno, da ih ravnomjerno gradimo ne samo u središtu grada, nego doista po cijelom gradu, tako da u tom smislu, evo, stvarno mi je jako veliko zadovoljstvo da možemo danas položiti kamen temeljac i svečano otvoriti ove radove. Ukupna vrijednost radova će biti nešto više, zajedno sa opremanjem, oko nešto više od 2 milijuna eura i bit će u potpunosti financirana, kako stvari stoje, iz gradskog proračuna. Osnovna škola Lučko je jedna od starih škola u Hrvatskoj i njena je dosadašnja povijesna tradicija duga 147 godina. Učenici i profesori s iščekivanjem su dočekali polaganje kamena temeljca. Danas je svečan i radostan dan. Postavljaju se temelji naše škole, naše područne škole Ježdavec. Nakon što je ravnatelj Pavo Šimović odradio komplicirane imovinsko-pravne odnose, došlo je vrijeme za pripremu izgradnje i evo i do ovoga dana. Stara je škola bila izgrađena još 1958. godine i podugo je nedostajalo prikladnih prostora za suvremenu nastavu. Izgradnjom nove škole ostvarit će se uvjeti za jednosmjenski rad, produženi boravak i sve drugo što je primjereno nastavi u 21. stoljeću. Veseli nas ne samo novi prostori u ovoj školi, nego ulaganje u budućnost naše djece. Pružit će im se nove prilike za učenje i rast i novi prostori će biti mjesto gdje će učenici razvijati svoje vještine i talente. Najljepše hvala svima koji su uložili veliki trud kako bismo danas svečano započeli gradnju nove škole. Gradonačelnik je podsjetio na broj vrtića i škola koji su napravljeni u vrijeme njegova mandata. To je objasnio da još nekoliko radova treba započeti do kraja godine. Također je potpisao povelju i položio tuljac koji će biti dio temelja budućeg objekta. Kad gledamo samo evo vrtiće, škole, dogradnje, izgradnje, obnove, u posljednje 3 godine uložili smo čak 250 milijuna eura kapitalnih ulaganja. Znači, to je doista bez presedana u povijesti Zagreba i na to smo doista, evo, iznimno ponosni. Do kraja ove godine još ćemo započeti niz radova na novim školama. Znači, osnovne škole Ivana Gorana Kovačića na Šalati, zatim osnovne škole Horvati, osnovne škole Lanište. Zahvalio bih još jednom svima koji su doprinijeli da se danas nađemo ovdje i očekujem da se u roku izgradi područni objekt i da se onda vrlo brzo vidimo ovdje da ga svi zajedno otvorimo. Hvala vam svima. Do otvorenja nove škole učenici iz Ježdovca imat će organizirani prijevoz te će pohađati matičnu školu u Lučkom.